Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u Zoom Zagreb. Pogledajte što smo pripremili danas. Zračna luka, Franjo Tuđman, reda problem za problemom. Gdje je zapelo? Predstavljamo akciju Dan bez mobitela u prometu. No, na samom početku vijesti. 80 vatrogasaca s 15-ak se vozila više od sat i pol borilo sa vatrenom stihijom na Jelenovcu. Požar je navodno izbio u trafostanici, odakle se proširio i u kratkom roku do temelja progutao obližnju sportsku dvoranu i ugostiteljski objekt. Zbog udisanja dima i hospitaliziran je jedan vatrogasac, a zbog dehidracije četvorica. Požar je pod kontrolom, a okolne obiteljske kuće nisu oštećene. Odjedanput je počelo u sredini objekta iz krova gorit vatra. Kak je to drveni objekat, u sekundi je sve planulo. Za 10 minuta je cijeli objekat bio pod vatrom. Šta da vam kažem? Bilo je nekog unutra osim vas? Svi smo izašli van. Bilo nas je jedno 7-8 plus gosti koji su bili unutra. Svi smo izašli van na vrijeme. Jesmo, uspjeli smo. 22 godine prošle su od masakra više od 8000 ljudi u Srebrenici. U susret tužnoj obljetnici 11. srpnja, kada će se pokopati još 70 identificiranih srebreničkih žrtava, u Hrvatskom je saboru po drugi puta odana počast svim stradalima. Glavna poruka je da proteklih godinu dana, koji sam bio u govoru rekao, izjave svakogodišnje i to se nažalost pojačava očito i to od načelnika u Bosni i Hercegovini pa je trenutni načelnik u Srebrenici koji govori da genocida nije bilo, gdje možete u Bosni i Hercegovini reći da malo pola države ne priznaje genocid, što je zastrašujuće jer taj zaborav vodi ka ponavljanju djela. Zamjenik predsjednika HDZ-a i potpredsjednik Hrvatskog sabora Milijan Brkić jučer se oko 18.35 na križanju Ilice i Medulićeve službenim audijom zabio u tramvaj. Uzroci nesreće još se utvrđuju, a iz izvora u HDZ-u doznajemo da je Brkiću pozlilo za volanom. Nakon nesreće hitnom je prevezen u Vinogradsku bolnicu, gdje je zadržan tijekom noći na promatranju. Čeka se i analiza krvi koja će pokazati je li Brkić eventualno bio pod utjecajem alkohola. Savez antifašističkih boraca i antifašista Hrvatske protivi se preimenovanju Trga maršala Tita. Što bi se trebalo dogoditi na jednoj od predstojećih sjednica Skupštine? Tvrde da antifašizam i Tito ne idu jedno bez drugog, te da uklanjanjem Titova imena iz Zagreba 72 godine nakon Drugog svjetskog rata prelazimo iz tabora pobjednika u tabor gubitnika. Ukoliko se dogodi promjena imena Trga maršala Tita, to bi zapravo bio oproštaj sa junako krhkom hrvatskom demokracijom. Bandić je sustavno podržavao antifašističku tradiciju i antifašističke principe. Ukoliko bi pristao na ovu prljavu trgovinu, Bandić bi tada bio politički mrtav. U rad je puštena nova benzinska postaja za potrebe baze zimske službe na Žitnjaku. Riječ je o investiciji od 600.000 kuna. Nove postaje bit će izgrađene i na Donjim Sveticama i u asfaltnoj bazi Rakitje, a ukupno sve tri koštaće 1.400.000 kuna. Na otvorenju je bio i gradonačelnik Bandić, koji je rekao da benzinska ostaje trajno na korištenje zagrebačkim cestama. Više neće lutati po gradu i točiti gorivo, nego će sve imati na jednom mjestu. Kad završimo sve tri, povezat ćemo i jednim sistemom koji će nam omogućiti apsolutno praćenje od istakanja goriva iz cisterni do potrošnje po svakom vozaču, svakom stroju i svakom vozilu. Grad Zagreb je bogatiji za 5 novih niskopodnih takozvanih solo autobusa. Predstavljani su jutros na remizi, a vrijedni su 8 milijuna kuna. Ugovorena je i nabavka novih 10 u rujnu ove godine. Gradonačelnik je ovom prilikom najavio i nabavku novih 60 niskopodnih tramvaja. Radit će ih Gredelj Končar, a ugovor za njih trebao bi biti sklopljen do kraja godine.
vozit će na linijama javnog gradskog prijevoza u gradu Zagrebu, gdje je potreba za kapaciteti su manji, te zbog toga su solo autobusi. Ovi autobusi su Euro 6 motora, naravno emisija plinova je daleko manja nego kod ovih koje će zamijeniti. Zamijenit će autobuse sa Euro 2 motorima. I vrijeme sutra. Prevladavaće sunčano i vruće. Poslije podne i navečer mala je mogućnost za lokalno jači razvoj oblaka i pljusak praćen grmljavinom. Vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura većinom oko 20 stupnjeva Celzijusa, a najviša dnevna temperatura od 32 do 35 stupnja Celzijusa. Iako nam je trebala služiti kao ponos, nova zračna luka dr. Franjo Tuđman reda problem za problemom. Koncem ožujka Zagreb je dobio novu zračnu luku koja je nazvana po prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu. Bio je to velik dan, ne samo za naš grad, već i za cijelu zemlju. Konačno smo dobili reprezentativnu zračnu luku kakvu prijestolnica naširoko poznate turističke zemlje i zaslužuje. No u zagrebački aerodrom, čija je gradnja koštala 300 milijuna eura, od samog su se početka vezali brojni problemi. Tko će ga graditi, od kuda i kako nabaviti toliki novac, tko će s njime upravljati. Pa je u jednom trenutku gradnja i kasnila. Sve je to na koncu nekako riješeno i na Plesa su počeli slijetati prvi zrakoplovi. Došle se u Zagrebi neke poznate aviokompanije koje su naš grad još bolje povezale sa svjetskim prijestolnicama. Iz Zagreba i u Zagreb putnike prevoze ukupno 23 kompanije, među njima i Divi iz Dubaja, Emirates. No iako se svima činilo da su otvaranjem zračne luke okončani svi problemi koji su se stalno pojavljivali tijekom njene gradnje, pa i prije nego što je ona počela, nije bilo tako. Od vrlo loše prevedenih oznaka za toalete i ostalih sličnih oznaka, preko izrazito skupe hrane i pića u restoranima i barovima nove zračne luke, do premalo stanki za zrakoplove. Novi aerodrom naime ima 13 stanki za zrakoplove, dok ih je stari imao 22. Novi ima 14 izlaza, a stari 18. Novi ima 3 izlaza za ukrcaj putnika u autobuse pa u avione, stari je takvih izlaza imao 5 itd. Kada su i ovi problemi, ako ne riješeni, onda barem nekako zaboravljeni od medija, pojavili su se novi. Let iz Zagreba za Dubrovnik završio je u Rimu. I to zato što u Zagrebu zrakoplov nije imao tko prihvatiti. Avion je dakle iz Zagreba krenuo za Dubrovnik, no na aerodrom u tom gradu na jugu Lijepe naše nije mogao sletjeti zbog lošeg vremena, pa se vratio u Zagreb. Međutim, nije mogao sletjeti ni u Zagreb, jer je pilotu rečeno da na aerodromu trenutno nema dovoljno ljudi koji bi zrakoplov prihvatili. Pilot je, nemajući druge, otišao u Rim i tamo sigurno i bez problema prizemljio zrakoplov. Danima su se odgovorni oko ovoga prepucavali, da bi na koncu ispalo da je kriv nitko drugi nego onaj tko zračnom lukom i upravlja. Najnoviji incident dogodio se prije nekoliko dana, kada je let iz Zagreba opet za Dubrovnik s poljetanjem kasnio 40 minuta, jer nije bilo dovoljno osoblja koje bi prtljagu ukrcalo u avion. Turistička sezona je na vrhuncu, tisuće turista svakoga dana dolaze u Hrvatsku. Hoćemo li se ponovno sramotiti pred svijetom ili će zagrebačka međunarodna zračna luka konačno početi pravdati uložen novac, ali i ime koje nosi. A kao što smo najavili, naša prva današnja tema je upravo zračna luka dr. Franju Tuđman. U studiju pozdravljam gospodina Kamilu Vranu, bivšeg ravnatelja Agencije za javno i privatno vlasništvo. Lijepi pozdrav i dobrodošli. Dobro, hvala vam na pozivu i drago mi da sam u vašem studiju. Evo, nadamo se da će nam se u studiju pridružiti gospodin Ante Dujić, možda kasni promet vrućine, znate kako to bude. Gospodin Vrana, evo svi mi koji smo bili na novoj zračnoj luci dr. Franjo Tuđman, ona zaista izgleda
izgleda impresivno, ali mnogi će se složiti s obzirom na probleme koje za sada smo imali prilike vidjeti, a još nije špica sezone, samo izgleda impresivno. Pa ja odmah na početku moram reći da se ne bi s time složio. Naime, moramo podsjetiti možda i gledatelje i vas da sadašnji upravitelj zračne luke je zračnom lukom upravlja već 3 godine. I u te 3 godine nije bilo nikakvih problema. Sad su se nedavno pojavila 2 koja su u javnosti dobila puno prostora. Međutim, treba u razgovoru o tome možda vidjeti i onu drugu stranu koja je zbog te slamke u oku zaklonila cijeli pogled na prednosti koje je nova zračna luka donijela. Ali zračna luka je dobila kaznu od 50.000 kuna upravo zbog ovog leta koji je trebao sletiti u Zagreb, a zapravo je sletio u Rim. Mnogi su rekli, evo čitala sam danas dosta po portalima, da je glavni problem, to je francuski koncesionar koji je dobio na 30 godina, to svi znamo, ali da bi se smanjilo i troškovi, da po noći zapravo zračna luka ima poprilično oslabljen broj radnika. To je pojednostavljeno gledanje. Naime, naravno, svatko ko upravlja nekim poslovnim procesom nastoji troškove svesti na minimum, ali niko kome je stalo do funkcionalnosti i zarade neće te troškove smanjivati na način da ugrozi poslovanje. To je sasvim jasno i sasvim je jasno da nije u interesu niti francuskog koncesionara da se pojave problemi u samom opsluživanju i uslugama zračne luke. Po onome koliko sam pratio medije, na kraju su i zračna luka i prijevoznik Croatia Airlines dali zajedničko priopćenje u kojem su pojasnili da je u ovom specifičnom slučaju došlo zapravo do jedne zabune, bih rekao, ili komunikacijskog problema, gdje se jednostavno u jednom trenutku koji je bio kritičan za avion koji je bio u zraku nisu sasvim razumjeli dovoljno na vrijeme da avion sleti u zagrebačku luku. Kazna je propisana, zagrebačka luka će ju platiti i to je jedan dio cijelog tog odnosa sa koncesionarima koji imaju ugovorom propisane standarde usluge i kazne ukoliko ta usluga ne bude pružena na tim standardima. Ja bih ipak rekao da je svakome ko nešto radi se dogode propusti i ne mislim da je ovo lasta koja čini proljeće, odnosno koja najavljuje da će sada takvih događaja u budućnosti biti još. Mislim da su to prvi koraci u jednom novom okruženju i da u budućnosti, po mom mišljenju, se može očekivati kvalitetnija usluga. Evo, idemo mi krenuti na sami početak. Sama gradnja je koštala oko 300 milijuna eura, no već na samom početku bili su brojni problemi, to se svi sjećamo. Tko će graditi, od kuda i kako će se nabaviti taj novac, tko će s njime upravljati, to se riješilo. No na kraju je i sama gradnja kasnila, točnije otvorenje zračne luke. Spomenuli ste ovaj, nazvat ćemo ga za sada izolirani incident, no nije izolirano kada pilot aviona kaže da let kasni 10 minuta u poljetanju, zato što jednostavno nema dovoljno ljudi koji bi ukrcali prtljagu tih istih putnika u avion i to u kraju, dakle, to je bilo prije par dana, dakle, u 7. mjesecu kada je zapravo sezona, kada, a mi znamo da smo zemlja koja živimo od turizma i s time se volimo izuzetno pohvaliti. Ma da, ali svi koji putuju znaju da se događaju kašnjenja u zračnim rasporedima, poljetanja i slijetanja. Treba, opet kažem, cilj je naravno da je sve besprijekorno. Međutim, u konkretnom slučaju, ponovno iz medija, to nisam sam upućen, nisam sudjelovao u tome, je da je udar groma prisilio drugi avion da sleti u isto vrijeme i jednostavno je u jednom trenutku predviđeni broj ljudi i opseg posla se udvostručio i došlo je do kašnjenja. Zašto je prioritet bio taj drugi avion, a ne ovaj avion koji je kasnio, ali je jedan očigledno morao pričekati da se opsluži drugi. To su sve, opet ponavljam, možda i nekakva iskustva. Sami kažete, ljeto je špic sezone. Zapravo je i logično ako se nešto tako već dogodi, da se dogodi onda kad su opterećenja najveća. Ja naravno ne mislim da je to nešto što se treba ponavljati. Uvjeren sam da će koncesionar poduzeti korake da se takve situacije, čak i u izvanrednim okolnostima kao što je bila ova, ne ponove. Naravno, nama je kao turističkoj zemlji u interesu da i sama zračna luka gostima koji dolaze i odlaze
već u prvom susretu sa Hrvatskom ostavi najbolji mogući dojam. Siguran sam da je to interes i koncesionara. Zanima me, kod kolege Radnića u uvodnom prilogu imali smo prilike vidjeti koliko manje ulaza ima. Sad ne bih htjela citirati da ne kažem nešto pogrešno, no ova zračna luka ima manje, čini mi se, 5 ulaza i izlaza. I zapravo u odnosu na onu staru, bez obzira koliko velebno ona izgledala, nema sve i ne, što je imala prošla. Ja se nadam da vi meni nećete zamjeriti što imam drugačije mišljenje. Slobodno, pa zato sam vas i zvala. Ali ja ću vam reći vrlo jasne argumente. Mi smo nacija koja voli... Sve ogromno. To je jedno, to ste potpuno u pravu. Impresiju nam prije svega izgled ostavlja, a funkcionalnost nakon toga. Tako da i u samom natječaju kad se tražio koncesionar, uvjeti kako ta zračna luka treba izgledati su zapravo bili postavljeni sa hrvatske strane i koncesionar ih je na određeni način trebao prihvatiti. Naravno, podsjetio bih, ako nećete zamjeriti, u par minuta situaciju u trenutku kad se uopće išlo u tu dodjelu koncesije. Stara zračna luka imala, ako se dobro sjećam, 15.000 kvadratnih metara. Njen maksimalni kapacitet prijema putnika je bio 2,5 milijuna putnika godišnje. U trenutku kad se krenulo u proces traženja koncesionara, taj kapacitet je bio već negdje na polovini i bilo je sasvim jasno da će vrlo brzo biti broj putnika veći od tog maksimalnog kapaciteta zračne luke. I zračna luka je puštena prošle godine u promet, a maksimalni kapacitet stare zračne luke je dosegnut upravo prošle godine. Što znači da nismo izgradili novu zračnu luku, mi zapravo ne bi imali kuda sa putnicima koji dolaze i odlaze već od prošle godine. Svi ljudi iz struke znaju da je stara zračna luka bila jedan apsolutni okvir koji je ograničavao daljnje proširenje kapaciteta luke i razine usluga. I od 2012. kad je koncesija dodijeljena do danas, rast putnika je 6%, što sa starom lukom se ne bi moglo dosegnuti. Dalje, broj prijevoznika je porastao... Oprostite, ali moram vas pitati, evo imam podatke. Novi aerodrom ima 13 stajnika za zrakoplove, dok je stari imao 22. Novi ima 14 izlaza, a stari ima 18. Da, ali vi uspoređujete stajnike koji su na pisti od kojih ste trebali autobusom doći do terminala. Ono što je prednost nove zračne luke su mostovi, gdje vi sa 8 mostova direktno iz aviona ulazite u zračnu luku, pa onda broj stajnika na pisti manji je, što se tiče kapaciteta ulaska i izlaska, manje bitan, da tako kažem, jer mostovi omogućavaju puno brže ulaze i izlaze. Obzirom da imamo i kolegu koji došao sa zračne luke, evo, stigao nam je naš dragi gost, gospodin Ante Dujić, nezavisni, iz Nezavisnog strukovnog sindikata aerodromskog operativnog osoblja. Lijepi pozdrav i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Jasno mi je, ja sam već rekla gledatelja, sigurno su vrućine i gužva. Evo da ja pitam, kako je trenutno stanje u vašem sindikatu, što kažu članovi vašeg sindikata i jesu li zadovoljni? Naravno da članovi sindikata nisu zadovoljni, budući da o problematici koja je vezana uz organizaciju pružanja usluga u novoj zračnoj luci, mi smo bili involvirani, to jest nametnuli smo se, nastojali smo biti involvirani od samog početka i na određene slabosti i probleme tog projekta mi ukazujemo već duži niz godina. Nažalost, nitko od odgovornih ljudi nije htio saslušati, nije htio uopće prihvatiti ni jedan kritički pristup, koliko god utemeljen ili neutemeljen bio. Poanta je u tome da su svi se vodili hvalospjevima, pljeskanjima, aplauzima, lovorikama i tako dalje. Ono što danas imamo je sljedeće. Da u ovom trenutku moje kolegice i kolege rade nadljudskim naporima pokušavajući održati elementarne osnove odvijanja zračnog prometa uopće mogućim. O nekoj nadgradnji kvalitete, o nekom unapređenju pružanja usluga i tako da uopće nema govora, budući da smo mi sada jedno 2 do 3 koplja ispod razine kvalitete usluge, sigurnosti usluge, kontinuiteta usluge nego što smo imali u Zračnoj luci Zagreb. Da li to bivšoj Zračnoj luci Zagreb, starom terminalu, da li to vrijedi 300 i toliko milijuna eura? Ja sumnjam.
Ja mislim da je i iako nažalost, gospodin... Evo sada dolazimo do toga da i Hrvatska i javnost grada Zagreba konačno ima priliku da se od tog PR tsunamija sada malo otrijeznimo, jel? I da počnemo razgovarati o stvarnoj funkciji terminala zračne luke, čemu on zbilja služi, javnoj usluzi, javnom servisu, kvalitetu pružanja usluga u zračnom prometu, što je puno važnije od ljepote umjetničkog dojma i tako dalje. Nažalost, u tom smislu ovaj projekt je potpuno podbacio i ono što zbilja moram apelirati evo, na naše korisnike i na naše drage putnike, nemojte se ljutiti na osoblje Zračne luke Zagreb. Ti ljudi nadljudskim naporima pokušavaju održati elementarne osnove da se promet uopće odvija. Ja samo moram napomenuti da smo mi zvali resorno ministarstvo u goste kao i predstavnike zračne luke dr. Franjo Tuđman, no kao što vidite nisu se odazvali. Ja vas sad nešto moram pitati, pitanje za obojicu. Znači, ovo je pitanje iz osobnog iskustva. Prije na neki blagdan smo bili kolega i ja na snimanju, dočekivali smo mladog brončanog boksača. Padala je kiša kao iz kabla, spustilo se nebo sa zemljom. Išli smo nadkrivenim dijelom da bi platili kartu. Tamo je prekrasni post uređaj i možete komunicirati sa simpatičnim osobljem kojim tamo radi. No, vi ne možete platiti karticom, bez obzira što, mislim, probali smo i mi i kolege s druge televizije i svi koji su bili. Karticom vi možete staviti, ali jednostavno karticom ne možete platiti. To je jedan od prvih problema koje smo uočili. A drugi, što bi meni bilo poprilično zanimljivo, je da imate nastrešnicu koja vodi do tih bankomata ili tog post uređaja za plaćanje koja prokišnjava. Mislim, stanite samo malo. Kad bi samo bila nastrešnica koja prokišnjava. Ali to je betonska nastrešnica koja prokišnjava na novo otvorenoj zračnoj luci. I mi kažemo da mi nemamo propuste. Mi imamo stravične propuste kad to vide. Dakle, jedini plus je što je malo bliže gradu kad idemo s Radničke ceste. Evo, tko će prvi? Ja ću prepustiti kolegi jer zato sam... Evo. Drago mi je da imamo jedan dijalog, ne moramo se svi u svemu staviti. Naime, od samog starta nastali smo sudjelovati u tom projektu i sve, što bi rekli bi na lijepom našem hrvatskom downsize ove primjedbe, smo nastojali prenijeti. Nažalost, taj kritički pristup niko nije htio saslušati. Dakle, sve može biti popločeno najboljim namjerama i najboljim idejama, međutim, provedba je nešto što sve nas na koncu zanima. Ovakve primjedbe, kao što ste vi sad naveli, ima ih, nažalost, još, su u proteklih 3-4 godine više puta bile prezentirane, što ono o čemu bi ja danas htio govoriti, naime, o građevinskom dijelu, ja sam u vašem programu već više puta govorio i ne bi se htio ponavljati. Dakle, što je učinjeno? Učinjeno je, danas je taj projekt prihvaćen, zračna luka je, to jest taj terminal je otvoren i dobio je, izgleda, nekakve dozvole. To je pitanje za nadležne službe koje su to dopustile, jer poznato je da ima više terminala u Europi koji su i veći i skuplji, a koji nisu dobili uporabne dozvole i koji i dan danas nisu u upotrebi zato što jednostavno nisu operativno i građevinski ispravni. Kod nas se to nije dogodilo. Silom prilika je to pušteno u upotrebu, a sada vidimo sve te negativne ili loše obrađene dijelove priče. Među ostalim je ovo što vi kažete. Nažalost, ja kao predstavnik struke moram reći da su to, ajmo reći, možda grubo zvuči, minorni propusti. Ima puno ozbiljnijih propusta koji se tiču i sigurnosti i organizacije pružanja usluga. Dakle, kapacitet Airside-a, tih 8 zračnih mostova, je sada se vidi bio sumnjiv od samog početka, a sada je sasvim dokazano da ne udovoljava određenim stvarima. Evo, gospodin Vrana je bio taman to hvalio i rekao da je to puno bolje nego na starom terminalu, prije nego što ćete vidjeti. Pa dobro, gospodin Vrana je radio u agenciji, u operativi bi vidio vrlo brzo o čemu se radi. Dakle, nemate gdje ste parkirati opremu, nemate dovoljno mjesta za sva vozila i svu opremu koja treba pristupiti zrakoplovu u jedinici vremena. Ajme, jedinica vremena je ključna tu priča, jer kroz
kroz dan, naravno, svi mi to možemo napraviti, ali u 25 minuta je to već sasvim na drugo pitanje. Dakle, ta oprema više ne udovoljava, dakle, treba biti sasvim drugačija oprema, tehnički drugačije izvedena. Što košta? Naravno, koncesionar ne želi ulagati novce u takve stvari, nego se koristimo opremom koju smo naslijedili iz bivše tvrtke, koja je bila primijenjena sasvim na drugom konceptu. Znači, samoizlazećim pozicijama, samoulazećim pozicijama gdje pushbacka i tih stvari nije bilo gotovo uopće, a ovdje je to sad normalna stvar. Dakle, tehnološki je to sasvim jedna druga priča, nažalost i za to nismo postali spremni. Drugo, ima puno drugih detalja, od komunikacija, načina, nadležnosti, što je najveći problem, nadležnosti, budući, ne znam da li naši gledatelji znaju, mi sad kad govorimo o Zračnoj luci Zagreb, govorimo kao o jednom entitetu, što nije točno. Samo ono što je nekada bila Zračna luka Zagreb, to su sada 4 različite tvrtke, koje imaju 4 različite uprave, 4 različita direktora, 4 različita menedžmenta, 4 različita mišljenja, vjerovatno. Naravno, i u tom kako bih rekao, nekom kružnom toku, jel? Se prebacuje odgovornost sa jedne tvrtke na drugu tvrtku, pa onda malo na davatelja koncesije, pa malo na agenciju, pa ko je nadležan, pa ko nije nadležan, u stvari. Rezultat to je da po našim podacima povreda na radu u povijesti Zračne luke Zagreb 50 i nešto godina nije bilo toliko koliko ovih 4 mjeseca. Stresa pod kojim rade djelatnici danas nije bilo nikada u povijesti Zračne luke u tolikoj mjeri. I drugih povreda, ajmo reći, pozitivnih propisa iz domene civilnog zrakoplovstva, koju je bivša tvrtka bila dužna poštovati, a novi menadžment jednostavno nije dužan, jer ga niko na to ne poziva. Dakle, sve to skupa stvara kod nas profesionalaca jedno dosta negativno. Mi ne volimo takvu situaciju. Mi bi volili da bude sve u redu, da zrakoplovi idu na vrijeme, da se poštuje red letenja. Da mogu sletiti u Zagrebu. Da mogu sletiti, da mogu poletiti točno kako je predviđeno redom letenja, jer evo, vi znate šta je za nas zrakoplovce red letenja. Sve to pismo. Ja bih vas sad malo prekinula i gospodin Vranan, sad kada smo čuli ove neke nove činjenice, u svjetlu tih novih činjenica, razgovarali smo prije nego što ćete vi doći, gdje ste rekli da, naravno, ovo lijepo je da razgovaramo o ovoj problematici, gdje ste rekli da je bolje sve puno na ovoj novoj zračnoj luci od ovih 8 i sada kada vidite stanje predstavnika sindikata i vidite sve ove ozljede, još uvijek stojite pri tvrdnji da je ovo puno sad bolje? Prije svega mi je drago, kao što sam i rekao, ovo su iskustva gospodina koji radi u zračnoj luci na nekim operativnim poslovima i logično je da imate puno primjedbi. Vi kad dođete u neki restoran, ne znate sa kakvim se sve problemima ljudi susreću da bi vam donijeli ono što prekrasno izgleda posluženo na stolu. Ja to gledam kroz tu prizmu nekakve konačne usluge i mogućnosti razvoja zračne luke i od davanja koncesije do danas onih koristi koje su neupitne, koje je zračna luka donijela i koje se, mislim, ne mogu negirati. Ali, očigledno iz ovoga što je kolega rekao, ima i nekakvih problema na operativnoj razini o kojima se mora razgovarati. Samo bi, ako mogu, pitao nešto da ja sam sebi razjasnim. I nešto što kao tvrdnja bih htio jasno podvući da nema razlike u tome tko upravlja zračnom lukom. U smislu poštivanja propisa i regulative kojom je to obuhvaćeno, nadležnosti institucija i obveze onog ko upravlja terminalom ili zračnom lukom da te propise poštuje ili ne. U zračnom prometu je to vrlo striktno propisano. Vi ste rekli mi iz tog, pretpostavljam da ste onda i pilot možda. Ne, Bože, sad čuje. Ja sam aviomehaničar. Da, dobro, ali očigledno daleko sam ja od pilota. Za ljubljeniku u aviaciju. Ja sam u jednom trenutku se bavio i sportskim letenjem i znam jako dobro
koliko su striktni propisi u zračnom prometu i koliko se striktno moraju poštivati. Dakle, kad govorim o tim pozitivnim učincima zračne luke, ne može se zaobići da je od koncesijske naknade do danas grad Zagreb i općenito javni dio uprihodio nekih otprilike 16 miliona eura kroz koncesijsku naknadu. Vi ste spomenuli velebnost zgrade, to još jedno moram podcrtati da je u natječaju bio postavljen uvjet jer je prethodno proveden natječaj za arhitektonsko rješenje, da arhitektonsko rješenje mora biti ono koje je prihvaćeno i unutar toga su onda prilagođena sva ostala rješenja. Oprostite, ali ako zbog toga će patiti radnici koji evidentno pate, ako zbog toga imamo premalo radnika koji rade u noćnoj smjeni, ne možemo primiti avion ili nema ljudi koji će ga primiti, ako zbog toga koncesionar štedi na radnicima i ako je napravljena zračna luka tako da evo gospodin iz prve ruke kaže da zapravo uopće nije funkcionalna, jel zaista vrijedi to tih novaca? Mi ćemo putnike izgubiti. Budu li se događali ovakve stvari, posebno ako sada se bude u 7. i 8. mjesecu dešavalo da avion ne može sletiti u Zagreb, da pilot govori žao mi je, morat ćete sačekati, nema ko da donese. Vrijedi li to? Ili je samo novac zapravo najvažniji, a bez obzira sad na uštrb putnika? Mislim da ste krajnje pojednostavili pitanje, ja bih okrenuo pitanje. Pa ja bih ovako rekao, jednostavno da gledate i jednostavno dobro, razumijem. Možemo i tako vrlo jednostavno, jer vrlo često ističem jedan primjer s kojim ću možda pojasniti da ne idem preširoko objašnjavanje. 1908. godine je braća Rajt su poletila sa prvim avionom, preletila 200-tinjak metara. Srećom preživjela taj let koji je po svemu bio po današnjim mjerilima apsolutna avantura. I najlakše je bilo osuditi to što su napravili. Međutim, ljudi koji su prepoznali prednosti su unaprjeđivali to rješenje i došli do danas praktično savršenih rješenja zrakoplova i napretka tehnologije. Dakle, ono što bih htio reći je konačna usluga je dijelom i pitanje perspektive. Ako se odlučimo reći da mi ništa ne možemo, ne znamo i da nije trebalo, onda postoji vrlo jednostavno rješenje, samo ne znam kome će ono zaista biti rješenje. Po mom mišljenju je napravljen jedan dobar iskorak. Napravljena je zračna luka, kad već govorimo o tim zračnim mostovima, dakle, ja ne odustajem od toga da je to apsolutno bolje rješenje i projektantski je apsolutno neusporediva prednost u odnosu na prethodnu zračnu luku. Ali nije praktično, gospodin Vrede. Ne. Detalj ste. Gospodin je rekao da zapravo opremu koja se sada koristi treba unaprijediti da bi omogućila bolje pružanje usluga u tom zračnom mostu, ako sam vas ja dobro razumio. I drugo, ugovor koji je sklopljen sa koncesionarom vrlo jasno definira standarde usluge. Prema tome, nije proizvoljan odabir što ćete vi i kako napraviti. Postoje za sva odstupanja od predviđene razine usluge određene kazne. Kao što je plaćena i ova kazna za neslijetanje aviona. Ne kažem da je ona takve razine da je u nekakvoj protuteži sa dojmom putnika, ali sasvim sigurno postoji i drugi način da se razina usluge dovede. Vi ste spomenuli 4 tvrtke, to sam vas htio pitati. Ne znam na koje ste 4 tvrtke mislili. Vidim. Dakle, koncesiju za zračnu luku Zagreb je potpisalo trgovačko društvo Zajc iz Lica, negdje u Engleskoj. Onda je to trgovačko društvo osnovalo trgovačko društvo MZLZ DD, na kojega je prenijela svoje koncesijsko pravo. Ta tvrtka DD je preuzela imovinu i resurse, radnike i sve ostalo operacije od nekadašnje tvrtke, to je još uvijek živuće, Zračne luke Zagreb. Međutim, su operacije pretvorili u 4 druga trgovačka društva, druga DD-a. Dakle, disperzirali su odgovornost, novac, nadležnosti i tako dalje. Dakle, mi dalje govorimo o zračnoj luci kao jednom tijelu, što nije, jednostavno nije točno. Koncesionar koji službeno je potpisnik koncesijskog ugovora sa pružanjem usluga u zračnom prometu, sa upravljanjem terminalom, što starim, što novim, nema ništa. To je zasebno trgovačko društvo. Ima svoju upravu, ima svoje poslove i ono čime se ono bavi. Dakle, imamo i tako, znači sve skupa danas u odvijanju zračnog prometa u zračnoj luci Zagreb, Franjo Tuđman, jer i to je samo pitanje što se točno zove Franjo Tuđman.
da li samo objekt ili tvrtka. Jer tvrtka nije jedna, nego ih je 4 do 5. A prosto za mene se zanima, ali ja vjerujem da ministarstvo zna za ove 4. Naravno da zna, mislim, ja sam osobno, znam, ali nevjerojatno je da hrvatska javnost dan danas toga nije svjesna. Dakle, mi smo ovdje i u ovom programu o tome govorili više puta. Ja osobno sam od predsjednika Republike, nekoliko predsjednika Republike, nekoliko premijera i nekoliko ministara sve ovo iznio i prepričao ne jednom, nego mnogo puta. Poante danas u ovome. Vi kažete svejedno je tko upravlja zračnom lukom. Naravno da nije svejedno. Ako upravitelj odredi da će zrakoplov sletiti na poziciju X i tu informaciju ne proslijedi nekome ko na toj poziciji treba pružiti uslugu. A to su dva različita trgovačka društva. Dva različita poduzeća koje rade po dva različita ugovora. Dakle, njihove obaveze nisu iste. E, to je ono što smo mi stvorili u zračnoj luci. Nekada, u staroj zračnoj luci, to je funkcioniralo i u vršnim opterećenjima i u ekstremno teškim uvjetima, zime, snijega, velikih padalina, špica u kojima je bilo po 20 zrakoplova odjednom i tako dalje. Mi smo mogli to savladati zato što smo bili jedinstvena tvrtka i gdje su međusobno službe surađivale, jedni drugima ispomagale, davali informacije i tako dalje. To danas više nije slučaj. I to je fakat. Nažalost, nijedna od nadležnih institucija na takve naše informacije nije reagirala. Jer su to doslovce dvije različite fizičke osobe. To je, pardon, pravne osobe. I vi ne možete nametati upravitelju da učini nešto kada on to jednostavno nije dužan. Ja sad moram prvo reći ova tvrdnja o nekoliko tvrtki. Naravno ima puno tvrtki, ali u koncesijskom ugovoru stvari su savršeno jasne. I kada je riječ o cestama i kada je riječ o zračnoj luci, odnosno terminalu, ili u bilo kojem koncesijskom ugovoru koji je dugoročan, je uobičajeno da onaj, a to nije jedna tvrtka, nego je konzorcije tvrtki, kao što je bio slučaj i sa Zagrebačkom lukom Zagreb, osnuje takozvano društvo posebne namjene, koja je onda Međunarodna zračna luka Franjo Tuđman, koje je projekt jednako tvrtka i to ima niz razloga, da sad ne ulazim u detalje koji su vezani i za pravno provođenje posla, upravo i za vrlo jasne odgovornosti i prema financijskim institucijama i prema nadležnim tijelima, i to je upravitelj Zračne luke Zagreb. Dakle, tu nema nikakve dvojbe, to je jedna društva, to je koncesionar, to je društvo posebne namjene koje je koncesionar u tu svrhu osnovao. I to je apsolutno po zakonu i to je savršeno uobičajeno svugdje u svijetu. Stara zračna luka Zagreb postoji kao tvrtka, to je točno, i to je ostavljeno ponovno, je uobičajena praksa kao jedna vrsta nadzora i rezerve, jer koncesija traje određeni broj godina. Ja se ispričavam, sad ću vas zaustaviti, jer na liniji imamo direktora aerodroma na Braču, gospodina Tončija Peovića. Lijepi pozdrav i dobrodošli u Zoom Zagreb. Lijep pozdrav vama, gospodinu Duviću i gospodinu Kamilu Vrani. Gospodine Peović, jedno pitanje za vas. Kako vi gledate na zračnu luku dr. Franjo Tuđman? Pa, iskreno, gledam kao jednu vrstu dijela svoje karijere u kojoj sam uspio... Molit ću reći samo da nam pojača malo gospodina Peovića. Recite. Ako se čujemo dobro, gledam na neki način kao dio karijere koji je bio uspješan u smislu izgradnje terminala, ali isto tako i djelomično neuspješno, s obzirom da nisam završio taj projekt sam, jer sam na neki način sa projekta maknut. Ono što mogu vidjeti kroz novine i što iz izvještaja zrakoplovnih, ja ne zamjeram tu ni jednu riječ, ni jedan potez francuskom koncesionaru, jer on se ponaša racionalno, kao i svaki gospodarstvenik, nastojeći povećati prihode, a smanjiti rashode. Mislim da je u stvari greška i problemi se javljaju u nadzoru cjelokupnog projekta, kada Hrvatska nije dorasla tako velikim projektima. Tako da je od samog početka, od same ideje, od strukture privatno-javnog partnerstva koji je uključen bila i Agencija za privatno-javno partnerstvo na čelu koje je bio gospodin Kamilo Vrana, gdje su većina stvari definirane kako raspodijeliti rizik između privatnog i javnog partnera, kako upravljati sa tim javnim projektom, kako onemogućiti da javni monopol postane privatni monopol. Većinu tih stvari koje su postavljeni kao sigurnosni mehanizmi u samom ugovoru su posle
degradirani, promijenjeni, tako da je i sam ugovor i sam natječaj izgubio svaki smisao. Tako da sa mog gledišta ja ne zamjeram ništa kolegama sa francuskom koncesionaru, oni se ponašaju gospodarski i racionalno, ali očito je da sa hrvatske strane su izmijenjeni uvjeti davanja koncesije i ne postoji nadzorno tijelo, kao što je već i gospodin Vrana rekao. Evo, hvala vam puno na vašem osvrtu. Hvala i vama. Komentar? Prije svega, drago mi je da smo čuli gospodina Peovića, jer u doba kad je cijeli gospodin Peović ga je na određeni način i pokrenuo, i stvarno je uloženo neizmjerno puno entuzijazma i želje da to bude jedan ogledni primjerak. I do trenutka sklapanja ugovora mislim da je zaista sve bilo napravljeno apsolutno. Složio bi se u ovom dijelu, a to podcrtava i ono što sam rekao, da nije pitanje ponašanja francuskog koncesionara. To je regulirano ugovorom i svatko će se racionalno ponašati. Racionalno u smislu da dođe do razine usluge koja je važna i za francuskog koncesionara, da bi imao dovoljne prihode, uz minimalne troškove. Tu naravno je onda u konfliktu što je pritisak na radnike veći nego što je bio prije. To pretpostavljam da je isto tako u praksi vjerojatno, nevjerojatno, od gospodina Dujića smo čuli da se radi više nego što se radilo prije. Međutim, ono što sam rekao, pitanje na kraju pružene kvalitete usluge je pitanje nadzora. I tu je gospodin Peović potpuno u pravu. Postoje vrlo jasni propisi, postoji ugovorni odnos i postoje i ugovorni penali ako nešto nije na razini kako je ugovoreno ili ako nije u skladu sa propisima koji su u zračnom prijevozu iznimno strogi, što u stvari potvrđuje i ovaj nedavni događaj kada avion nije mogao sletiti. On nije mogao sletiti zbog toga jer je za jedan stupanj bila niža razina potrebnih resursa u slučaju u nekakvom najružnijem scenariju. Dakle, propisi u avijaciji ne dozvoljavaju, odnosno na sve moguće načine inzistiraju da su rizici minimalni i tu nema kompromisa. I vrlo je jednostavno provesti nadzor da li je to tako ili nije. Kažu da prvi oni neki se bacaju u vodu, pa uzmemo u obzir da radna ruka radi. Ja se nadam da su jedini. Ja se isto nadam da su jedini. Pa, mogu vas ovdje prekinuti. Poželio bih da svi zajedno zapravo razmišljamo na taj način i da možda minuse potražimo rješenja kako ih pretvoriti u pluseve u jednom dijalogu i sa koncesionarom, ali i sa tijelima s hrvatske strane da na određeni način doprinesu. Gospodine Vrana, što ako se pokaže u, recimo, mogu do kraja godine? Oprostite, zaboravit ću, izgubit ću niti. Odveća nas diskusija u nečem drugom. Naime, ovdje se propušta se reći jedna temeljna činjenica. Osnivač svih zračnih luka u u Hrvatskoj je Republika Hrvatska ili država Hrvatska, potpuno svejedno, u različitim razdobljima. Zbog čega? Ne zbog profita, ne zbog razine, nego zbog toga da hrvatski gradovi, prije svega ovi glavni, budu povezani zračnim putem sa ostatkom svijeta. 50, 60 i više godina unazad to su radili hrvatske tvrtke osnovane od strane države pod nadzorom, pod upravljanjem, pod rukovođenjem hrvatskih kadrova. I stvorili su lijepu mrežu od 7 međunarodnih zračnih luka koje većinom više manje vrlo lijepo rade, koje su svoju društvenu ulogu. Naime, niko se ne sjeća, niko nije htio baciti dokument osnivački akt o osnivanju zrakoplovne luke Zagreb iz 62. godine, sa kojom svrhom je ta zrakoplovna luka tada osnovana. Da omogući, stvori uvjete da se u gradu Zagrebu organizirano razvija civilni zračni promet. Dakle, tvrtka u kojoj ja sam radio dobrih skoro malo manje od 30 godina, je tu svoju svrhu ispunjavala. Njezina zadaća nije bila da stvara profit, njezina zadaća nije bila da se bilo tko obogati, nego da građanima grada Zagreba omogući jedan kvalitetan zrakoplovni prijevoz iz našeg glavnog grada. Dakle, ako je ta tvrtka to propustila napraviti, onda je to trebalo reći. Međutim, onda su se zamijenile teze
Isto tako kao što je u Zagrebu, tako i u Dubrovniku, tako i u Splitu, tako i u Zadaru, tako i u Rijeci, i tako, u Puli i tako dalje. Međutim, u jednom trenutku je neka profit i neka silna povećanja, neke silne zarade postao kao primarni cilj, oprostite na staroj hrvatskoj riječi, target. Target, jer to svi vole. Dobro da nije agenda, dobro? Da, da. Dakle, i sad su se svi poveli za tim pitanjem. Dakle, i sad, kao što gospodin Peović kaže, on ne zamjera francuskom koncesionaru što se ponaša racionalno. Međutim, ja se s njim nikako ne mogu složiti, zato što u ono vrijeme dok je on bio direktor i predsjednik uprave, morao je potrošiti ozbiljne iznose da financira 24 sata otvorenost, zimske službe, održavanja i svih drugih službi koje su bile jednostavno zahtjev Republike Hrvatske prema glavnoj zrakoplovnoj luci u Hrvatskoj. Dakle, niko nije pitao da li je to skupo ili je jeftino. Uprava zračne luke i cijela zračna luka Zagreb je morala to jednostavno isporučiti našim osnivačima, Republici, Gradu Zagrebu, Velikoj Gorici, Županiji, tako, našim građanima. Dakle, profitabilnost tih stvari, naravno da nije bila profitabilna. Čišćenje snijega kad padne 20-30 cm snijega, znate, je li liko zna koliko to košta? Da, mi smo to radili o svom trošku. Mislim, ta tvrtka, pardon. I nismo nikom polagali račune, nego smo to vadili i nismo se ponašali, što kaže gospodin Peović, racionalno gospodarski, nego smo obavljali zadaću. To je bila naša zadaća. E, zanimljivo je da se u novim odnosima te iste zadaće ili uopće ne odnose, ili se nekako relativno odnose na novog upravitelja i na novog koncesionara. Ovdje bih vrlo rado komentirao dvije stvari. Prvo, motiv za izgradnju nove zračne luke nije bio profit. Motiv za izgradnju nove zračne luke je bio razvoj. Da to odmah razjasnimo. I kao što sam rekao na početku, stara zračna luka je jednostavno bila limit. Zagreb više nije mogao primati putnike koji dolaze preko zračne luke. Ispričavam se, rekažete nije bio profit, vratit ću se desetak minuta unatrag u ovoj emisiji, pa ste rekli da ova zračna luka donosi 16 milijuna u gradu prihoda Zagrebu. Prihoda u javni proračun. Tako je. Znači, ipak imamo profit od nove imamo, zračne luke. Imamo dodatni prihod koji nije prije bio, ali ponavljam, ne govorim da profit nije važan. To je sljedeće što ću prokomentirati, jer to je zapravo bit. Istina je. Ranije niko nije pitao od koliko nešto košta i rezultat je zaduženost Hrvatske takva da se više ne možemo zaduživati. Jer to više nema tko plaćati na način da se ne pita koliko nešto košta. Mi smo došli jednostavno u situaciju da se mora dobiti učinkovitost, a to znači rezultat, uz trošak koji se može platiti. To je nešto što je stres za sve kad dođe do te promjene, ali to ne treba brkati. Dakle, tako se trebaju ponašati javna tijela. To ne vrijedi samo za koncesionara. Jesu li mi kao država onda nesposobni? Mi sve dajemo i prepuštamo drugima. Drugim zemljama u francuskoj koncesiji. Zar mi nismo kao država mogli... Ne, ali samim postavljanjem takvih pitanja stalno sebi zapravo satvićemo sami noge. To je i nešto što pa je drugi. Pa nekako se ispada sve rasprodajemo. Ali ponavljam, koncesija je razvojni mehanizam. I države koncesiju koriste u svrhu razvoja jer nemaju novaca, dakle ubrzanog razvoja, da investiraju u sve što im treba. Zračna luka Zagreb u trenutku kad je bilo neupitno da je treba izgraditi. Bilo je samo pitanje hoće li se graditi iz proračuna ili će se graditi na temelju koncesije. Koncesija i svaka privatna inicijativa traži učinkovitost. To nisu nikakve sporne kategorije. Dobro, ali dajte da vas pitam, gospodine Vrana. Ako se do kraja godine pojavi još jedno 5, 6 do 10 ovakvih slučajeva tipa Rim, tipa kašnjenja, ne daj Bože ništa gore, ostavimo na ovako ovim, nazvat ćemo ih banalnim situacijama, što ćemo onda? Vrlo jednostavan odgovor. Ništa, praviti da se nije dogodilo. Ne, vrlo jednostavan odgovor. Dakle, u svim takvim odnosima koji su ugovorni odnosi, postoji, rekao sam, mjerilo razine pružanja usluge i postoje penali. U ekstremnim uvjetima, za koje sam ja uvjeren da ovdje su apsolutno izvan nekakvih realnosti, ali reći ću da u ekstremnim uvjetima je to raskid ugovora, naravno. Ako razina usluge ne zadovoljava nekakve
apsolutno granične kriterije. A što je sa radnicima? Ali prije toga postoji cijeli niz mehanizama da se, da se ta razina u interesu svih. Navedite jedan. Oprostite što vas prekidam. Navedite mi jedan mehanizam. Kažete cijeli niz. Navedite mi jedan samo. Reći ću vam... Pa da recite. Ovaj koji... Meni i javnosti. Koji je to mehanizam koji postoji? Pa ja vam tvrdim da ne postoji. Nema nikakvog mehanizma i to je ono o čemu mi pričamo. Ne. Postoji, gospod Vrana, u teoriji, u praksi ne postoji nikakav. Dakle, postojeći koncesionar, mi nažalost koristimo termin Francuzi. To nije baš točno. Bijahu u početku Francuzi, međutim ima sad tu i drugih Francuza, i drugih Turaka, i drugih entiteta. Tako, to je sad jedna tako, međunarodna institucija u kojoj sad, mislim, mi to kolokvijalno ovako zovemo Francuzije, možda to nije baš sasvim i pristojno. Ima i drugih nacionalnosti. Što se u tome da je u njemu u ovom trenutku aktivacija oduzimanja koncesije šlag na tortu preko šljive i preko one trešnje. Dakle, savršeno bi bilo da Hrvatska sad to angažira, jer Hrvatska bi isto tako preuzela sebe plaćanje kreditnih obaveza. Točno. Dakle, međutim, mi imamo cijeli niz propisa u zrakoplovstvu, propisa u poslovanju, u poreznih propisa i ne znam, cijelih drugih niz propisa. O zaštiti na radu nemate dovoljno termina, da vam o tome samo pričam, koliko se tu prekršaj radi u ovom trenutku i u svakom trenutku. Što se koncesionaru iz nekih razloga progledati kroz prste. Od toga da pojedinci nemaju osobne hrabrosti da poduzmu ono što bi trebalo. Ljut sam, ali razumijem. Neki se boje vjerovati izgubiti posao. Jer su usamljeni i ostavljeni sami sebi. Iza njih ne stoji sustav, ne stoji državni aparat i tako dalje. Oni koji su predviđeni da nešto, kako vi kažete, kontroliraju, ne kontroliraju ništa. Ja sam pokušao istražiti kod tih ljudi kako se to kontrolira. Pa mi niko nije znao odgovoriti na nijedno pitanje. Kako se nadzire koncesija? Znate li vi odgovor kako se to radi? Koji je mehanizam pomoću kojega to je moguće? Ne postoji. Postoji. Da vam skratim pristup. Ne postoji. Ja ću vam reći da postoji. On je ugovorno predviđen i to vam je stara zračna luka. Ona mora pratiti i uz ostalo i provedbu koncesijskog ugovora. To je tijelo koje je ostavljeno upravo sa tom svrhom, jedna od. Ok, a što je s radnicima? Ja bih vas molila da mi kažete što je s radnicima? Samo bih molio nešto napomenuti, jer malo prije kad ste vi pitali, ja sam namjerno otišao u jedan apsolutni ekstrem koji se vrlo rijetko bilo gdje drugdje događa, ali je cijela lepeza u tom međuprostoru mehanizama od kazni financijskih koji ste imali propisanu i neki dan za situaciju koja se dogodila. Da, ali oprostite, ali ta kazna je apsurdna. Ko je kažnjen točno tom kaznom? Pa kažnjena je odgovorna osoba i pravno tijelo. U kojem trgovačkom društvu od ova četiri? Kažnjena je zračna luka s kaznom od 50.000 kuna. Ali ko? Imate MZLZ DD, imate MZLZ Zemaljske usluge DOO, imate MZLZ Upravitelj DOO, imate MZLZ Zaštita DD, imate, dobro, ova dva društva, trgovina, gostojstvo, pretpostavljam s tim nema. Ali da i to razjasnite. Dakle, od ta četiri društva, koje točno društvo je bilo odgovorno? I ko će platiti tu kaznu? I ko će točno platiti? Koncesionar je odgovoran, a interne podjela odgovornosti prema podugovaračima za određene usluge od koje ste nabrojali, to je podugovaranje kao i bilo kojem drugom ugovoru i regulirano je međusobnim odnosima. Ako koncesionar nije predvidio da i njih kazni, onda oni tu kaznu, odnosno u odnosu na koncesionara, to je njihov interes. Dakle, po meni kazna je alibi rješenje koje je upotrebljeno, budući da niti davatelj koncesije, prije svega davatelj koncesije, niti kontrolni mehanizam, niti agencija, niti bilo jednostavno nema načina kako da to kontrolira. Više manje mlijeko proliveno. I sad šta je tu? Što učiniti? Mislim, suviše smo vremena proveli razgovarati o tome što je bilo.
Treba vidjeti s ono što će biti, ali ja ću vas sad i tako, ovdje mi malo bi trebali zaustaviti. Malo razgovarati o tome što bi moglo eventualno biti da to popravimo. Ali nažalost vrijeme nam je isteklo. Ono što moram samo zaključiti nekako na kraju, vjerujem gospodine Dujić da ćete se složiti sa mnom, jako puno i prekrasnih zakona je ispisano u Lijepoj našoj, a malo ko se drži tih zakona i toga smo svjedoci nažalost svakoga dana. Gospodo, hvala vam puno na gostovanju. Ja evo samo za kraj, dužan sam to reći, dakle svim našim korisnicima, putnicima, jedna lijepa zamolba da uzmu u obzir da kolegice i kolege koje rade ispred njih na šalterima, u službama, daju sve od sebe da spase što se spasiti dade. I ako neki put nešto i nije korektno ili najbolje, to je samo zato što se nije bolje moglo. Mi smo profesionalci i mi bi voljeli da nitko ne primijeti naše tegobe. Nažalost, ne uspijemo svaki put. A ja bih samo dodao ovo što ste vi završno rekli, jedna sasvim druga tema i ne treba je brkati sa temom zračne luke koja je sa ovim terminalom otvorila mogućnosti za daljnji razvoj zračnog prometa u Hrvatskoj i to treba jednostavno iskoristiti. Ali to ćemo još i vidjeti da li je otvorila zaista. To je do nas. Hvala vam puno, gospodo, a mi idemo dalje. Dragi gledatelji, probajte zamisliti jedan dan bez mobitela. Vjerujem, jako teško. Ali zato postoji jedna odlična akcija, dan bez mobitela u prometu. To ne bi trebalo biti teško. Školska liga, emisija koja se bavi emitiranjem školskog sporta, dječjim stvaralaštvom, prezentacijom škola, klubova, udruga, edukativnih materijala i niz zanimljivih priloga iz svijeta sporta, kulture i zabave. Gledajte u emisiji Školska liga na Z1 televiziji. Svakoga utorka Scena Bajhana, showbiz emisija u kojoj vam predstavljamo samo najbolje od hrvatske estrade, ali naravno i naših susjeda. Toga nikako ne propustite. Budite uz Z1 utorkom u 23 sata. Još više sporta, još više zanimljivosti i još više zabave i nezaobilaznih intriga koje donosi jedino Sport nedjeljom. Sveučilišni Zagreb, emisiju o jednom od najuglednijih i najstarijih sveučilišta u srednjoj i jugoistočnoj Europi. Pratite na televiziji Z1 svakoga ponedjeljka u 23 sata s reprizom u srijedu u 16 i u subotu u 18 sati. U Zagrebu zoomiramo sve zanimljive teme i događaje u gradu. Politika, kultura, sport. Ništa ne promiče našem zoomiranju. Najzanimljivijih zagrebačkih 90 minuta sa zanimljivim gostima. Svaki dan od ponedjeljka do petka. Samo na Z1 televiziji. Mi zoomiramo Zagreb za vas. Koliko često razgovarate na mobitel? Sada vas uhvatili? Uvijek. Uvijek. Heads free uđe ništa? Pa nemam ga, nemam para za njega. Koliko često razgovarate za vrijeme vožnje? Čuj, kasno strašno. A koliko često? Svaki dan? Da, kaj, za vrijeme vožnje? Da, evo vi ste jedan od 90% Hrvata, znači spadite u većinu, svi razgovaraju. I koliko često vi razgovarate? Vrlo rijetko. Znaš zakaj, ili hands free koristim? To koristite, ali sad sam vas uhvatili bez hands free-a. Pa zato mi je riknulo. Da li šaljete SMS poruke? No ne smiju se baš stručnjaci jer dakle više od 90% hrvatskih vozača to radi. Pokazalo je među ostalim prvo istraživanje ovog tipa prošli mjesec provedeno na više od 1000 ispitanika. Da niti jedan poziv, niti jedan SMS, niti jedan mail nije vrijedan smrtnog stradavanja ili teških ozljeda. No dva put manje šalju poruke, njih oko 30%. A ponekad. Ponekad, koliko je to često? Svaki dan? A dajmo reći to. I slanje poruka i razgovaranje su takozvane ubojice, jer vozači gube koncentraciju, pa su tako i šanse za prometne nesreće veće, zbog ovarancija 4 do 5 puta, dok piskaranja i čitanja SMS-ova čak 20 puta. Vi ne možete istovremeno gledati dva filma, ili možete, ali jako teško. Ne možete istovremeno čitati dvije knjige.
ne možete istovremeno razgovarati sa dvije osobe, odnosno možete, ali nastaje popriličan kaos. Od 60.000 koji su lani sudjelovali u nesrećama, samo je kod 35 osoba utvrđeno korištenje mobitela, što je iznimno mali broj, priznaju i plavci. Te podatak sigurno nije točan, ali na koji način dolazimo na njega? To je jedino ako vam vozač ili neko koji s tim vozačom bio auto kaže da on u tom trenutku razgovara na mobitel ili koristi mobitel. A mi svi jako dobro znamo da niti ću ja sam sebe optužiti, a niti moj prijatelj mene, tako da su ti podaci gotovo da ne možemo doći do njih, do pravih relevantnih podataka. Čak 78% ispitanika smatra korištenje mobitela opasnim. No s druge strane, njih 50% bi unatoč dobivenoj kazni od 500 kuna i dalje nastavili po starom. A kako bi bilo što manje starih, a više boljih novih navika, Hrvatska udruga menadžera sigurnosti, osim ovog istraživanja, pokrenula je razno razne preventive kampanje. Sve će kulminirati 21. listopada na prvi dan bez mobitela u prometu u Hrvatskoj. Novi poštovani gledatelji, ne morate čekati 21. listopada, možete krenuti već od danas da ne koristite mobitel, barem ne dok vozite. A u studiju pozdravljam, krenut ću od svoje lijeve strane, gospodina Mirona Huljaka iz Ministarstva unutarnjih poslova. Lijepi pozdrav i dobrodošli. Hvala. Moj dragi kolega novinar, gospodin Dušan Miljuš iz Jutarnjeg lista. Lijepi pozdrav i dobrodošli. Hvala. I imali ste prilike vidjeti u prilogu onaj prvi gospodin, gospodin Alen Ostović, Hrvatska udruga menadžera sigurnosti. Lijepi pozdrav i dobrodošli. Hvala. Gospodo, hvale vrijedna akcija. No, ne trebamo zaista čekati 21.10. Brojke su neumoljive, statistika je neumoljiva, veliki broj nesreća se događa upravo zbog mobitela, zbog pisanja poruka uoči vožnje, odgovaranje na istih, ali i telefoniranja. Pa evo, gospodine Huljak, za početak prvo idemo malo do policije. Što policija kaže? Čude, policija kaže, pogotovo kad se radi o prometnim nesrećama, da mi zapravo jednostavno ne znamo koliko nesreća se dogodilo u trenucima kad se ljudi mobitelirali. To je procjena da se često događaju nesreće, zato imamo nelogičnih situacija da iz zdrav čovjek, iz nikakvog vidljivog nekog razloga, napun skrene na lijevu prometnu traku i dođe do teške prometne nesreće, recimo. Ne? Znači, zaključujemo da se nešto dogodilo, ne možemo potvrditi. Tim više, i u prilogu je rečen taj podatak, pa ste, mi imamo zapravo zabilježeno da je u prometnim nesrećama mobitele koristilo 0,06% vozača koji su sudjelovali, od ukupnog broja vozača koji su sudjelovali u prometnim nesrećama. Taj podatak je debelo ispod onog što stvarno je. Absolutno. Na kraju krajeva mi vidimo svakodnevno kad sudjelujemo u prometu po bilo kojoj osnovi da se mobiteli koriste bez prekida, konstantno, da ih svi koriste. Ne znam ko od nas može reći da mu se nije dogodilo da koristi mobitel i vozi bilo koje prevozno sredstvo. Ne? Tako da to je vrlo jedan problematičan, jedna problematična stvar, stvar koja je i svijet prepoznao kao veliki problem, jer prošle godine se u Hrvatskoj je bio kongres TISPOL-a, to je mreža prometnih policija europskih, gdje je se došlo do zaključka i do spoznaje da je faktički korištenje mobitela za vrijeme upravljanja vozilima četvrti uzrok smrtnosti na cestama. Europa je do tih podataka došla, mi smo te podatke preuzeli, makar ni Europa ne može sa 100% tvrditi da je to četvrti, možda čak drugi, možda je prvi. Jednostavno ne znamo više, ali uglavnom da je ogroman problem, problem je. I samim tim, nakon tog kongresa, to je bilo 11. mjesecu prošle godine, mi smo pokrenuli jednu široku kampanju odnosno sve policijske uprave u Republici Hrvatskoj su dobile jedan naš raspis koji smo od njih zatražili da se puno više postupa prema nepropisnoj uporabi mobitela. Znači, zakon naš, ali ne samo naš zakon, nego sve europske zemlje imaju dozvolu da se, odnosno dozvoljavaju da se mobitel koristi uz upotrebu hands-free uređaja. Makar moram reći, psiholozi se s time ne slažu. Jer kaže da kvalitetan telefonski razgovor i kvalitetno upravljanje vozilima jednostavno ne mogu ići zajedno. Ne ide jedno s drugim. Moram vas pitati, evo, kolega Miljuš, zapravo počet ću od vas, ali voljela bih, gospodine Ostoviću, i vaš komentar. Ja sam jedinu stvar koju sam shvatila, naš narod najbolje uči kad ga opališ po džepu. Kazna od 500 kuna meni se čini, doduše ja ne vozim, premalom. Da su te kazne puno veće, sumnjam da bi mnogi
telefonirali i vozili. Jedan jedini način kako ljudi uče u ovoj našoj državi, to je zapravo najžalosnije, kada su te kazne iznimno velike. Pa gledajte, evo vidjeli smo i o rezultatima ove ankete da jedan dio ljudi je, i to znate, odgovorio da ih kazne ne bi spriječile i više kazne ih ne bi spriječile da upotrebljavaju mobitel u vožnji. 7% njih čak smatra da je ta kazna uopće ne bi trebala postojati, a neki smatraju da ova kazna koja je od 500 kuna je potpuno nebitna i da oni i dalje koriste mobitel u vožnji. Mislim da naprosto će trebati naći neku ravnotežu između preventivnih i represivnih mjera. To uvijek daje nekakve rezultate i mislim da je zapravo ovo na neki način i ova javna kampanja koja će biti na neki način kad već postignete jedno osvješćivanje i jedan rang da ljudi zapravo budu svjesni opasnosti, onda će naprosto morati shvatiti da ima razloga zašto su te kazne tolike, jer evo vidimo da je ipak taj uzročnik prometnih nesreća zbog uporabe mobitela u vožnji sve češći. Čuli smo od stručnjaka, od psihijatara i psihologa da u trenutku kad koristimo mobitel u vožnji, dovoljno ako se recimo samo pogledamo u mobitel da bi se javili na poziv, to su 2 sekunde. A koje su dvije sasvim sekunde dovoljne. Je naše vozilo bez nadzora. Gospodine Ostojić, zašto 21. listopada? Lijepo je da smo krenuli već sad pričati o ovome i naravno mi ćemo u našem programu apsolutno pratiti i podsjećati vas i na samu akciju 21. listopada, ali podsjećati vas da to ne čekate do 21. listopada, već da primjenjujete već od ovog trenutka. Vi naravno kad vozite ne telefonirate. Oni nek vam posluže kao primjer. Sad ovaj osmijeh je bio vrlo. Da, od početka kampanje 30. svibnja više ne telefoniram. Šalim se, ali hvala vam na vašem pitanju. Ali možda bi samo želio reći, s obzirom da živimo u 21. stoljeću, onda je sasvim jasno da od novih tehnologija, pa ajmo uvjetno reći da je mobitel nova tehnologija, ne možemo pobjeći. Ali Naravno. Nije dobro kada korištenje tih novih tehnologija ode u jednom pogrešnom smjeru. A koliko smo svi zajedno ovisni o mobitelima, možda je najbolji podatak da je ogroman broj ljudi sa mobitelima ide u krevet. Hoću reći, alarm nabije umjesto budilice da ga budi ujutro. A onda nije ni čudo i da tako jedan ogroman broj ljudi, što je pokazalo istraživanje Hrvatske udruge menadžera sigurnosti, koristi mobitel u vožnji bez obzira da li je riječ o aktivnoj ili vožnji, odnosno da li je riječ o nekim drugim sudionicima u prometu poput biciklista ili pješaka. Mislim da ipak sada već možemo i govoriti o nekim elementima ovisnosti korištenja mobitela u svakodnevnom našem životu i umjesto da nam poboljšava kvalitetu života, olakšava, zapravo sada već ulazimo u crvenu zonu i nažalost i neke prometne nesreće pokazuju da je to nekim ljudima bio posljednji poziv ili nažalost da su zbog toga pretrpili velike tjelesne ozljede. Zato i cijela ta priča i zato hvala prije svega Nacionalnom programu sigurnosti cestovnog prometa, ravnateljstvu policije koje je prepoznalo ovaj projekt kao jedan prije svega visoko društveno odgovoran projekt, ali čini mi se da smo svi zajedno izabrali jedan težak zadatak. Evo i vaš uvodni prilog i već ova prvi osvrt kolega u studiju pokazuje da će biti izuzetno teško i da će to biti jedan dugotrajan proces promjene ponašanja u prometu i nekorištenja mobitela u prometu. Jedno je kad mi spomenemo mobitele u automobilima, znači što se zaista čudim, ja se zapravo ne volim voziti s ljudima koji telefoniraju, mom te zaustavi, izaću pa ti onda telefoniraj. Ono što mene više šokira je kada ja vidim mlade na skuterima koji paralelno s jednom rukom vozi, on drugom rukom telefonira, tu nema ni kacige, tu nema ni ničega i onda se ljudi čudom čude kako se događaju nesreće. Sami ste rekli, gospodine Miljuš, to su 2 sekunde potrebno, zapravo je sekunda potrebna, trepta jedan oka i nesreća se dogodi. I toliko mladih, nažalost, svake godine ostavi svoje živote na prometnicama, bilo to uzrok alkohol, ali ja vjerujem, sami ste rekli, nisu to potpuni podaci, naravno ne možemo ustvrditi kad je mobitel odigrao, ali ja vjerujem u dosta slučajeva da zapravo mobitel odigra i presudnu ulogu. Sigurno, gledajte, jedan drastičan primjer.
prije 3 dana, 4 dana, blizu vaših studija, je stradao dečko biciklist. Utvrđeno je nepobitno da je on imao, to sad nije mobitel u pitanju, on je imao slušalice u ušima, pretpostavljam da je slušao glazbu. On je izašao na kolnik, prolazio je kolnik zapravo vozeći bicikl. On uopće očito nije bio svjestan gdje je, što se događa. Auto je punom brzinom to je preko crvenog, kad je bilo crveno svjetlo za njegov smjer, je prolazio preko kolnika i na njega je naletio automobil i dečko je, nažalost, to je 19-godišnjak, par sati nakon nesreće umro u bolnici. To je jedan drastičan primjer distrakcije, ne? Znači totalne odsutnosti. Ne? Pojma nema gdje je. Ne? I to je strašno zapravo u cijeloj toj priči. S time da pazite, moram naglasiti, nikakav zakon njemu to ne brani. Apsolutno to nema. Da. Zakon to ne. On može imati slušalice u ušima, voziti bicikl, auto, bilo što. To nije regulirano zakonom. Ali ljudi jednostavno ne shvate da jednostavno ta muzika ponese, glazba. Znači, mora se ljudima objasniti da to jednostavno je ponašanje kojim će sami sebi zlo napraviti. Planirate li sa ovim programom, ispričavam se, ići po osnovnim školama i srednjim školama? Ja mislim da je to nekako najbolji početak i najbolji start. Zapravo ti mladi su nekako najugroženija skupina. Ne moraju oni doslovno do duše biti na biciklu da bi slušali. Imam ja u susjedstvu tu evo i osnovna škola kraj naše televizije gdje mladi dolaze u školu, uopće ne gledaju, to se po zebri ne prelazi, bitno da oni imaju slušalice i oni slušaju glazbu. Pa ne samo to, prošle godine je to bilo izrazito vidljivo na zagrebačkim prometnicama. Imali smo klince koje su lovili pokemone, prelazeći pješački prijelaz, ne gledajući doista oko sebe, ali možda još šokantnije, kao što ste rekli danas, nije rijetkost vidjeti majku koja gura bebu u kolicima s jednom rukom, a s drugom rukom mobitel i prelazi se pješački prijelaz ili trudnice. Dakle, to je nešto o čemu doista moramo svakodnevno govoriti, da se te jedne, ja ću opet reći tu riječ, nije mi draga, ali ovisnosti riješimo. Mislim da nije nikome problem. Ne morate reći da nije draga, jer ima odjel koji se čak otvorio, ako se ne varam, reću to ćete vi, kolega Milju, znati, ili u Ivanu Zelini ili u Vrapču, baš za ovisnost o mobitelima, jer zaista neki se ne odvajaju. Imam osjećaj da im je slijepljen s rukom. Pa gledajte, imamo ovisnosti o društvenim mrežama. Neko ko je ovisan o društvenim mrežama, taj će ovisan o društvenim mrežama biti doma i kad vozi auto, kad vozi bicikl i u bilo kojem dijelu svoga života. Ne? Dakle, s druge strane, što je rekao i gospodin Ostojić, mislim, mi danas imamo generacije budućih vozača, to su sad djeca, jel, ali oni će za recimo možda u vrtičkoj dobi, ali oni će za recimo 15. godina biti vozači. Mislim, oni su zapravo praktički, oni kad su prohodali, progovorili, mobitel je postao dio njihovog života, dio njihove svakodnevne aktivnosti. Njima naprosto netko mora ukazati da je upotreba tog mobitela u prometu opasna, ali će taj auto u tih 50, 60, 100 metara koliko će proći cestom, autocestom, još gore, a ako je on telefonirao ili gledao SMS poruku ili bio na Facebooku, može ubiti sebe, može ubiti ne znam koliko ljudi. Naprosto, a opet s druge strane imamo dojam da su auti toliko sigurni, da je sve to toliko sigurno. Mislim, proizvođači nas isto uvjeravaju, možete telefonirati, povezati. Svaki auto danas malo, svaki se reklamira da je svaki praktički oko sebe ima neki infotainment, potpuno okruženje, spojivost. Najsigurniji auto ovo godine. Znate, a zapravo to nije. Naše mogućnosti se nisu promijenile da možemo istovremeno nadgledati pet aktivnosti. MUP svake godine ima zaista hvale vrijedne akcije. Krenimo od onih koje su pred Božić kada pričamo o pirotehnici. No vratila bih se na pitanje da mi niko nije odgovorio. Hoćete krenuti sa možda edukativnim nekim programama po školama, srednjim školama. Možda klincima nije dobro ovako samo objasniti. Na ovakvim primjerima, nažalost, tragično preminulog tog dječaka, tada se možda osvijesti, jer kažu ona dobra poznata uzrečica, strah je dobar kome ga je Bog dao. Pa možda i nije najbolje isprepadati, ali nekad je to nekad može spasiti živu glavu. Ako mogu samo vezano za to reći,
Mi zapravo već godinama imamo razno razne preventivne programe za djecu, osmoškolsku djecu, osnovnoškolsku djecu, vezane za svakakve situacije u prometu, pa i to korištenje mobitela, slušanja glazbe, sve što im odmeta zapravo njihovu koncentraciju, radi se već s djecom na veliko o tome. Ali čujte, vi znate da su djeca uvijek gledaju primjer u svojim roditeljima. Da, nažalost, kad ti roditelj kupi u drugom razredu osnovne... Ne samo to, nego i roditelj se isto s time služi, ne? Kad ne bi trebao se služiti. To je onda vrlo teško. Ali apsolutno se slažem da treba i radi se i radit će se još i više. Temeljem nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa mi svake godine izdvajamo određena sredstva za takve programe. Jedan od tih programa je i ovaj isto. Kao što je rekao gospodin Ostojić, prepoznalo se da je to veliki problem danas i prepoznalo se da se treba nešto početi događati, pa krenuli smo sad. Biće sve više od toga sigurno, jer vidimo da je to grozan problem. A zbog činjenice da je upravo Zagreb jedna velika prometna arena u kojoj imamo 800.000 pješaka, u kojoj imamo 600.000 evidentiranih vozača, 400.000 osobnih vozila, onda smo evo baš na tragu vašeg pitanja, odgovor je da smo i zatražili, odnosno ponudili gradskoj upravi da se priključi ovom projektu Dan bez mobitela u prometu kao strateški partner, kako bi upravo kroz neposrednu suradnju s Uredom za promet i Uredom za obrazovanje, u čijoj nadležnosti su vrtići i osnovne škole, mogli i krenuti ka školama. Zapravo nije teško kad se može. Imamo dan bez prometa u Zagrebu koji je gradonačelnik uveo i onda svi su se žalili prvu godinu. Ma kako? Pa to će biti kaos. Na kraju to je oduševljenje. Svi su sretni i mogu šetati bezbrižno zagrebačkim ulicama, prometnicama i ono što na početku odbijamo prihvatiti kao nešto dobro i nešto što nam treba, no ovdje se treba raditi na kolektivno cijelog jednog naroda. Tu je start u policiji i vas, naravno nas novinara koji ćemo morati prenositi vaš glas i apelirati, jer nažalost, evo, kolega Miljuš, vi ćete to najbolje reći, kad otvorimo novine, prvo što vidimo je koliko je stradali. Svakog vikenda te brojke se povećavaju. Kakve su to prometne nesreće? Koliko mladih pogine? Novine jednostavno danas su postale same po sebi, sama crna kronika. A mislim da bi bilo dobro da recimo kao što su kod kampanja recimo vezani uz alkohol i brzinu u prometu, recimo konkretno su i recimo primjerice pivari prepoznali važnost da se i ti klasteri proizvođača uključe u te preventivne kampanje, ali naprosto ne možete sad ljudi reći da ljudi neće neko popiti i voziti. Jel? Tako bi recimo možda isto dobro bilo, ja se nadam da će biti interes da naravno osim nas medija, evo policije, stručnjaka, da će i teleoperateri u toj kampanji prepoznati zapravo dio svog društveno odgovornog ponašanja prema svojim korisnicima. Jel? Nije bitno samo da vi taj mobitel prodate i da nabija neko na njemu impulse, nego da ga koristi odgovorno i da ga osvijestite da postoji situacija kad je upotreba tog mobitela pogotovo u prometu opasna. A kad ste ono što ste spomenuli za preventivne programe, mislim da je dosta bitno reći da su recimo djeca koliko god su na neki način će i oponašati svoje roditelje, će isto tako biti kad ih se recimo kroz ovakve edukativne akcije upozna s opasnostima u toj dobi kad oni to mogu prihvatiti, da će oni onda biti dobar korektiv svojim roditeljima ako vide da... To znaju djeca najčešće biti, ali iskrenost je ta ono što... Do jedne dobi, znate. Da, do jedne dobi, posle toga znaju najčešće. Da to treba onda iskoristiti. Ali ovo je prva kampanja, ovo je prva godina, evo kao što ste rekli na početku 21. listopada, simbolično ćemo predstaviti taj nacionalni dan bez mobitela u prometu, a ja vjerujem da ćemo svi zajedno i u godinama koje dolaze raditi još bolje i kvalitetnije, pa da će to postati i Europski dan bez mobitela u prometu, jer takav dan na europskim cestama nema. Gospodine Huljak, ja vas moram pitati, vi imate te sigurno podatke, kakvi smo mi u odnosu na ostale regije, ja ću reći samo odnosno ostale države u regiji po broju poginulih mladih ljudi u ovoj godini. Ali imate možda taj podatak? Ja vam moram reći da mi imamo u ovih šest mjeseci, odnosno prvo polugodište, podaci su bolji nego prošle godine. Bolji su, da. A bolji? Da, nama su bolji i broj smrtno stradalih je nešto manje nego što je bio, broj teško ozlijeđenih je nešto manje nego što je bio.
Tako da u tom smislu ide iz godine u godinu su podaci sve bolji i bolji. Ali ovo je recimo jedna stvar koja može u vrlo kratkom vremenu, da tako kažem, pokvariti sve to zajedno. Ne? Jer se događaju prometne nesreće, opet ću ponoviti. Vi ne možete prevenirati neke stvari u ovakvoj situaciji. Ne? Mi kažnjavamo ljude. Mi smo recimo sad s našim postupanjem krajem prošle godine i prvo polugodištu ove godine povećali broj evidentiranih kazni uporabe nepropisne uporabe mobitela za jedno 5-6%. S time da je prije taj udjel tih prekršaja u ukupnom broju prekršaja bio oko 4%, sada je 5,6%. Hoću reći, radimo i na taj način pokušavamo nešto napraviti. Ne? Sad, stanje sigurnosti nije toliko loše, uvijek može biti bolje. Ja mislim da je Hrvatska na neki način pa, u regiji, recimo, među onim boljima što se tiče stanja sigurnosti. Ako ćemo pričati stanje sigurnosti u prometu? Naravno, da. O što se tiče ovih ostalih, ne znam što se događa, ali to je tema za neku drugu emisiju. Recite mi, ljeto je pred nama. Znamo kako izgledaju vožnje po magistrali u rano jutarnjim satima ili kasno u noć kada su motociklisti. Hoće li se ovo nekako proširiti na cijelu Hrvatsku? Hoćemo li imati pojačane? Znamo da svake godine dolaze kolege i to onda uvijek gledamo u vijestima da dolaze kolege policajci iz drugih zemalja, bilo Slovenije, Italije, Poljske. Hoćemo li ove godine dobiti pojačanje da se nadzire naša prekrasna obala? Je, ovdje, ono što ja znam, nije to inače moj fak baš, ali znam da su ovdje i kolege iz Poljske, iz Mađarske su nekim dijelovima, dolaze i Česi, i Slovaci, i Slovenci, ali gledajte, oni nemaju operativno ne mogu postupati kod nas. Oni su tu zapravo više kao pomoć svojim turistima, svojim ljudima iz svojih matičnih država, da im pomogu najviše radi jezika, da bi se ta neka komunikacija ostvarila na nekoj malo višoj razini. Biće tu, velim, operativno ne mogu oni raditi kod nas, isto kao što kad naši policajci odu van, ne možemo mi u Poljsku nešto raditi. Nego samo pomoć. Ali tu su kao pomoć, jesu u svakom slučaju. Gospodo, hvala vam puno, vidimo se na jesen i naravno pratimo dan bez mobitela. I dragi gledatelji, apeliram, počnite već od jučer, ako već niste od danas, vozite bez mobitela. Kratka pauza, nakon toga najava jednog fantastičnog spektakla, sportskog spektakla u Zadru. Neće vijeće raditi na taj način da će ono rješavati konkretne. Vijeće će raditi metodologijom sustavnom da se na kraju donesu općenite preporuke. Naše je stajalište i potpora povjerenstvu i vladi svima koji se time bave da se Hrvatski domovinski rat ne može na nikoji način dovoditi u vezu sa bilo kojim totalitarnim, autoritarnim režimom i da očekujemo da će vlasti u Hrvatskoj koja je dio Europske unije postupati sukladno europskoj pravnoj i vrijednosnoj stečevini. Treba samo biti i ostati dosljedan, pokazati kako se radi, a vidit ćemo dalje. Da. Ništa. Eto, ja sam uvijek rekla da je poštenije ostati ono što čovjek jest. A ja ne znam drugačije. I takav stav uvijek cijenim, ma koliko se on razlikovao od moga osobnoga. Čovjek treba biti onakav kakav je, mora imati čisti obraz i moći hodati gradom i biti dosljedan onom što je. Apsolutno se slažem. Da se ovaj trg sa ovim nacionalnim simbolima i znamenjem, a pomenuo sam ih, zove Trg Republike Hrvatske. Kruha i igara, zabavljanja ljudi sa temama iz naše prošlosti. Zove Trg Republike Hrvatske. I kao što reče Matoš, dok je srca, bit će i Kroacije, a ja ću dodati, dok je Trga Republike Hrvatske, bit će i Hrvatske. Je
stari obrasci suradnje Hrvatske demokratske zajednice s gospodinom Bandićem putem neformalnih ad hoc dogovora nama su neprihvatljivi. Dakle, mi tražimo cjelovit sporazum. Smatram lošim da se naše društvo dijeli po ideološkim temama, kao što i smatram dobrim da upravo Stranka rada i solidarnosti nije stranka opterećena ideologijom. Nije do nas da se danas nije konstituirala skupština. Za nas ova arbitraža nema pravne učinke. Njihovi agenti, odnosno što su već bili, su uhvaćeni u prevari koju su priznali na moje zaprepaštenje tada kad sam bio predsjednik vlade. Ne razumijem pitanje. Osjećate li se odgovorno zbog potpisanog sporazuma sa Pahorom? Ne, zaista ne razumijem. Sporazum je potpisan u najboljoj vjeri. To je 90% naših radnih dana na tom teritoriju. Da. A u studiju pozdravljam gospođu Zdenku Zrilić koja nam dolazi iz Zadra i to predstaviti Zadar Basketball Tournament. Lijepi pozdrav i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Što nas čeka ove godine i kada? Ove godine od 21. rujna pa do 24. rujna u Zadru četvrto izdanje Zadar Basketball Tournamenta. Evo, po četvrti put nam dolaze velike euroligaške košarkaške ekipe na pripremni turnir. Boravit će u Zadru skoro tjedan dana i svi se veselimo, željno iščekujemo taj stvarno veliki košarkaški spektakl. Je li bilo teško, ja vjerujem da ste sad već uhodali, a je li bilo teško pokrenuti uopće to, ali to je jedna prekrasna košarkaška priča i naravno znamo koliko mladi vole. Prošle godine smo imali prilike vidjeti mnogobrojne priloge upravo sa vašeg turnira. Je li to težak posao? Pa svaki posao je težak, ali kad ga volite, onda je puno, puno lakši. Bio je izazov definitivno, pogotovo prvu godinu privući ta velika euroligaška imena poput jednog košarkaškog diva kao što je Fenerbahče u Zadar na turnir. Kasnije, kad su svi vidjeli kako mi u stvari radimo svoj posao dobro, da je organizacija izvrsna, Zadar kao sama lokacija, turistička destinacija, košarkaški grad sa izvrsnom dvoranom i svim uvjetima koje tim ekipama trebaju za dobar boravak u Zadru i pripreme, kasnije više nije bilo problema. Tako da ove godine mogu najaviti najjače izdanje Zadar Basketball Tournamenta. Sudjeluju 5 euroligaških ekipa. Neke od njih mogu otkriti, a neke još uvijek ne. Neke ćemo držati u tajnosti, tako dobro. Je. Po četvrti put stiže Fenerbahče, koji je ove godine osvojio Final Four Eurolige. Eto, nedavno smo objavili da nam u goste stiže i CSKA, ruska momčad, velika momčad, koja je isto tako u svojoj arhivi ne nedostaje puno trofeja. Biće tu Bayern, München i još neke ovako poprilično zanimljive ekipe što ćete uskoro saznati. Ja moram sad pitati što je jedna prekrasna dama i kako se jedna prekrasna dama našla u ovako jednom muškom sportu, kako kažu. Pa gledajte, kad živite košarku od djetinjstva, kad ste rođeni u Zadru i odrasli uz sve te velike i košarkaše i ljude koji su u samom svijetu košarke, pa sam i ja tako, eto, igrom slučaja bila jedna od tih, onda nije lako, nije teško izabrati baviti se košarkom. Ja sam po struci ekonomist, završila sam marketing i ovo je nešto što je u biti srodno toj cijeloj sportskoj priči. Cilj nam je promovirati što bolje Zadar kao izvrsnu turističku destinaciju, kao sve, u ostalom sam sportski turizam te Hrvatsku. Ovo je jedna prekrasna razglednica zapravo koju Zadar šalje svake godine. Je. Ove godine ćemo imati prijenos cjelokupnog turnira u 12 zemalja. Mislim da to nije baš mala stvar. Izuzetno velika stvar. Da, izravni prijenosi će biti u Grčkoj, Turskoj, Rusiji, Njemačkoj, Španjolskom, svim zemljama bivše Jugoslavije. I eto, mi smo spremni i veselimo se dolasku svih tih velikih ekipa u Zadar. E, hoće li Zadar biti dovoljno velik da primi sve one zaljubljenike u košarku koji će htjeti vidjeti velike zvijezde koje vam dolaze, ali koji će željeti popratiti utakmice, naravno?
Pa nadamo se da hoće. Eto, ima jako puno najava, u planu su čak i neki čarteri iz zemalja odakle nam ekipe dolaze, što je stvarno izvrsna stvar za turizam i samo produljenje turističke sezone. Mi ćemo za naše goste pripremiti razno razna zabavna događanja. Među ostalim će biti u subotu tradicionalni Kids Day na kojem ćemo promovirati naš nacionalni projekt Koš za koš, koji se bavi renoviranjem devastiranih kvartovskih košarkaških igrališta. Ove godine imamo jedan novitet. Želimo stvarno postati jednu preljepu razglednicu iz Zadra, tako da ćemo u suradnji sa studentima Zadarskog sveučilišta napraviti milenijsku fotografiju sa pozdrava suncu. U obliku košarkaške lopte pridružit će nam se i svi sudionici turnira i ta slika će obići cijeli svijet. Za kraj još jedan put ćemo ponoviti od kojeg do kojeg datuma? Od 21. rujna do 24. rujna. Eto, pozivam sve ljude da nam se pridruže u što većem broju, da uživamo svi zajedno u vrhunskoj košarci, jer ovo je definitivno jedinstvena prilika za to. Evo, dragi gledatelji, sve ste čuli. Vama zahvaljujem na pozivu i na dolasku, naravno, u emisiju. Vidimo se u Zadru, što drugo reći. Mi ćemo, naravno, ovo pratiti i u našoj jesenskoj šemi, a novi Zoom gledajte već u ponedjeljak.